Hospital Days. Već 5. godinu sinonim za nezaobilazan događaj koji okuplja cjelokupnu medicinsku i zdravstvenu zajednicu iz Hrvatske i regije, IT stručnjake, farmaceute, osiguravatelje i predstavnike medija. 5. godišnjica donosi najveću konferenciju do sada, a rast kvalitete je naš zadatak baš svake godine. U četvrtak i petak, 29. i 30. rujna u Hypo Event centru u Zagrebu okupit će se više od 700 sudionika koji će imati priliku saznati više o ključnim temama u zdravstvu i poslovanju bolnica. Brojni domaći, regionalni i međunarodni predavači i stručnjaci, predstavnici državne administracije, liječnici i znanstvenici, tehnološki eksperti i ravnatelji klinika, brojna predavanja i panel diskusije, razmjena mišljenja i druženje. Sve su to Hospital Daysi. Vidimo se!